Europska komisija je inicirala ovu inicijativu Europski tjedan sporta za promicanje sporta i tjelesne aktivnosti među građanima diljem Europe, te se posljednjih godina tjedan obilježava u svakoj državi istovremeno od 23. do 30. rujna. Glavna kampanja i glavna poruka tjedna je Bijektiv i te bi se tom porukom trebalo pozivati i potaknuti građane da se bave tjelesnom aktivnošću tijekom cijele godine. Ja bih predstavila danas i naše goste i domaćine, državnog tajnika Tomislava Družaka, Andreju Čović-Vidović, VD, voditeljica ureda Europske komisije u Zagrebu, i Maju Drobnjaković, koja je prihvatila i biti ambasador ovogodišnjeg Europskog tjedna sporta. Pa evo, počela bih sa gospodinom Družakom. Znači, koliko Ministarstvo turizma i sporta, odnosno Vlada Republike Hrvatske, prepoznaje važnost tjelesne aktivnosti građana i poticanje sporta na lokalnoj razini, koji znamo da čini bazu svega? Pa eto, ja pozdravljam sve ovdje, prije svega domaćine, naravno i vas predstavnike medija, kojima se zahvaljujem što ste došli i što promovirate ovu našu nekakvu ideju, ne našu, nego ideju Europske komisije o dizanju svijesti građana, kako u pojedinoj zemlji, tako naravno na nivou Europske unije, o potrebi bavljenja bilo kakvom tjelesnom aktivnošću. Mi smo ovdje naravno da govorimo o tjelesnoj aktivnosti koja se zove sport, i to je ono što je na neki način i predviđeno u svim strateškim dokumentima, kako našega Ministarstva turizma i sporta, tako i Vlade Republike Hrvatske, ulaganje u sve vidove nečega ili onoga što se tiče sporta, od ulaganja u sportsku infrastrukturu, ulaganja u stručne kadrove, ulaganja u mlade, stvaranje preduvjeta kroz kvalitetni stručni rad, preduvjeta da se jednostavno mladi maknu od svih onih poruka današnjice koji jesu. Naravno da treba i informatike, naravno da treba mobitela, i to je nekako današnja stvarnost, činjenica, i to je budućnost, ali uz to treba, i tu treba naći mjeru i naprosto potaknuti mlade da se bave sportom. Mi smo davno to prepoznali, vrlo brzo se uključili u ovaj projekt Europske komisije, odnosno od prvog dana smo praktički uključeni u taj projekt. Ono što je, evo vjerojatno će to Marija reći, a ako ne, ne znam, evo mogu ja reći, mi smo samo lani imali preko 100 raznih događanja u okviru Europskog tjedna sporta, kroz koji je prošlo preko 30.000 građana, a otkad vodimo i jesmo nacionalni koordinatori tog Europskog tjedna sporta je prošlo, pa mislim da je negdje oko 250.000 građana sigurno uključeno na ovaj ili onaj način u te naše aktivnosti. Mislim da je to čak i rezultiralo jednim trendom u Hrvatskoj, gdje su se sve više prijavljuju gradovi sa željom da ih Europska komisija proglasi gradovima sporta ili sportskim gradovima, isto tako regijama sporta. Mi danas eto imamo nekoliko takvih činjenica, da ih nazovem na taj način. Dakle, imamo Europsku regiju sporta koja će biti iduće godine, a to je Osječko-baranjska županija. Grad Velika Gorica je Europski grad sporta. Dakle, to je sve na neki način potaknuto onim što je rezultiralo jednom analizom, jednom maketom i jednim poraznim statistikama i podacima o tome koliko se u stvari ljudi u Europskoj uniji, odnosno u Hrvatskoj, bavi tjelesnom aktivnošću, o pretilosti, koja je kao nekakav bauk koji utječe na, ne samo na ono fizičko osjećaj, nego naprosto na zdravlje, a kroz zdravlje onda i naravno na onaj gospodarski dio, jer naravno da zdravi ljudi ne idu na bolovanja, produktivniji su, zadovoljniji su, veseliji su, i to čini onda i veseliju i zdraviju naciju, koja onda teži u stvari svaka vlada, tako i naša vlada. Počet ću najprije s ovim drugim dijelom pitanja, da govorite da smo zadovoljni. 250.000 ljudi, možda čak i više, u zadnjih 8 godina uspjeli ste osvijestiti kao ministarstvo, odnosno kao nacionalna točka koja ovome doista treba komunicirati, uspjeli ste ih osvijestiti koliko je važna tjelesna aktivnost.
Europskoj komisiji je to važno ne samo na ovoj manifestnoj razini, nego zbog svega onoga što fizička aktivnost implicira, a to je zdravlje, dugovječnost, način života koji onda vodi i do mentalne stabilnosti. Tako da ne možemo dovoljno naglasiti koliko jedan segment u kojem smo doista vrhunski, Hrvatska ima fantastične rezultate u vrhunskom sportu, a koliko s druge strane zapravo loše stojimo kad pričamo o statistikama, o ovoj običnoj, pod navodnike, tjelesnoj aktivnosti, o ovom amaterskom sportu. Ja mislim da smo negdje na 44% ljudi u prosjeku, neovisno o dobi, koji se ne bave nikakvom tjelesnom aktivnošću. To onda nije problem samo po sebi, nego je problem sve ono što ta manifestacija implicira. Implicira bolest, implicira pretilost čak i u najranijoj dobi. Podaci pokazuju da i tu stojimo jako loše. Po novim istraživanjima Eurostata su upravo Hrvatska djeca najpretilija u Europi. Zašto je važno od rane dobi pričati o sportu i o fizičkoj aktivnosti? Zato što se tada stječu navike. Pa evo, prije svega moram reći da mi je velika čast biti ambasador Europskog tjedna sporta. Prihvatila sam to zato što smatram da je to zaista jedan veliki i vrlo važan projekt koji nam pokazuje da se sportom zapravo može baviti bilo tko i bilo gdje. Od male djece do vrhunskih sportaša, rekreativaca i kao što sam ja osoba s invaliditetom. Moram reći da sam se ja bavila sportom i dok nisam imala invaliditet, bavila sam se sportskom gimnastikom i nekako kad sam ostala bez noge to je jednostavno bilo sasvim prirodno za mene da se i nastavim baviti sportom. I na taj način želim i pokazati da je to vrlo bitno i ne samo u nekom osnaživanju tijela, već to bavljenje sportom jako jača i glavu, što onda kasnije mi se poboljšava naravno i neki normalan život ili obavljanje svakodnevnog posla, obavljanje posla na poslu. I to je vrlo važno, biti rekreativan, odnosno baviti se, biti aktivan, baviti se sportom. Maja, sa trenerima obavljati neke sportske izazove, onako vrlo zanimljiv jedan koncept smo osmislili tu na Europskom trgu od 11 sati, svečano otvorenje tjedna je u 12 sati. Isti taj dan imamo i Be Active Night, to je jedna inicijativa Europske komisije, također vježbanje po noći, odnosno kako bi oni rekli da sa kampanjom da se vježbati i baviti tjelesnom aktivnošću može bilo kada i bilo gdje. To ćemo isto držati ovdje na Europskom trgu sa 6 različitih fitness programa, zabavnih programa, poznati treneri. Tako da evo, pozivamo sve koji još se nisu odlučili da budu s nama na Europskom trgu 23. rujna, to u subotu.